općenitim razvojem situacije, ono što sad vidimo da je da vladajući pokušavaju na sve načine zataškati cijelu veliku zapravo aferu, koja nije niti mala aferica, niti nekakav mali problemčić, nego jedan ozbiljan, unaprijed ukalkulirani kaos koji su već u samim počecima prilikom određivanja uredbe i odluke uplanirali zapravo i ukalkulirali taj višak plina koji smo vidjeli na koji način je završio. Tako da me čude sad neke izjave čak i stručnjaka koji govore da je to nekakav poremećaj na tržištu. To nije nikakav poremećaj na tržištu, to je poremećaj aukcije, odnosno poremećaj cijelog energetskog sustava, gdje su najvažnije stavke, prije svega Ministarstvo gospodarstva, Vlada i HERA kao regulatorna agencija, nisu reagirale na vrijeme, a rezultat toga je da je iz proračuna preko HEP-a je trebalo nestati po proračunu negdje oko 40 milijuna eura, što smo u ovom trenutku zaustavili. Što se tiče nekakve operativnih aktivnosti, zadovoljni smo da smo uspjeli sa oporbom se složiti oko činjenice da želimo prije svega izvanrednu sjednicu Sabora, da na ovako stanje u državi nikome nije do odlaska na godišnji odmor, jer nas potresa i energetska afera i s druge strane nama je pravosudni sustav pred kolapsom i da je recimo ovaj novac koji je preko energetskog sustava ukraden, da su se isplatile plaće osobama i službenicima i službenicama koje rade u pravosudnom sustavu, mi danas ne bi imali ovakav kaos gdje preko 2000 slučajeva tjedno sada već kasne i pitanje je sad samo vremena koliko će biti i šteta za cijelo gospodarstvo s obzirom da će poduzetnici koji su oštećeni sigurno tužiti državu za ovakvo stanje. I ono što je tu cijela problematika, da je zapravo jedan od najvećih kočničara pravosudnog sustava upravo država koja je i najveći tuženik, ali i tužitelj. Što se tiče samoga pisma kojeg smo se dogovorili da ćemo poslati prema predsjedniku Republike, ono kao takvo ne bi ni trebalo zapravo slati, jer to Ustav kao takav ne nalaže, niti saborska procedura. Međutim, bili smo spremni i na taj ustupak kako bismo zapravo izbili sve adute iz ruke predsjedniku Republike, kako bi konačno aktivirao članak Ustava 79 i da krenemo raditi na tim ozbiljnim temama i da krenemo raditi na rješavanju tih stvari s obzirom da će nas dočekati vrlo kaotična jesen, što želimo izbjeći. I najvažnija stvar, ne želimo da naši građani žive u neizvjesnosti sada kroz ljeto, nego želimo te stvari riješiti kako bismo se što prije pripremili za ono što nas čeka već u bliskoj budućnosti. Kako tumačite poziciju Domovinskog pokreta? Iskreno ne znam koji su tu motivi, mogu samo reći da je cijeli ostatak oporbe se dogovorio da prije svega smo se složili da pismo kao takvo nije potrebno slagati, nije ga potrebno slati prema predsjedniku države, međutim, ukoliko je i to potrebno da predsjednik Republike ozbiljno razmisli da se održi ta izvanredna sjednica, koja u Hrvatskoj nije presedan kao takva, jer sjetimo se da je i predsjednik Vlade kao takav zahtijevao održavanje izvanredne sjednice kada smo raspravljali o zakonu o obnovi grada Zagreba i Banovine. Dakle, tu smo već se nalazili, mi smo zasjedali tijekom ljeta i kad je to pasalo vladajućima, onda smo se nalazili. Vidjeli ste koje su postignuća ovog zakona, koja je sad već peta ili šesta verzija i da nismo pomogli našim ljudima u Banovini, baš zato što je bio zakon loš. No i to sa strane, dakle, mislim da je ovo, da je već sama afera plinska trebala biti ta gdje je predsjednik Republike mogao slobodno aktivirati članak 79, jer to je ozbiljna ugrozba nacionalne sigurnosti, a sa nekim novim detaljima oko afere ćemo izvijestiti javnost ovaj tjedan.